Zatvorene granice, otežan protok sirovina i gotovih proizvoda, zatvaranje dijela gospodarstva, pad prihoda, opasnost od zaraze na radnom mjestu. Dio je to popisa problema s kojima su se gospodarstvenici borili u 2020. Nažalost, vjerovatno ćemo se jedno sad dve, tri godine referirati na 2019. godinu. Vidjeli smo kako je rasla i proizvodnja i zaposlenost, kako je praktički, to se može ilustrirati najbolje sa brojem radnih dozvola za strance. Znači da je ponestajalo radne snage, da je bilo jako malo nezaposlenih, da je rasla proizvodnja, rastao izvoz. 1905 županijskih poduzetnika koji su poslovali 2019. zaposlili su 3% više radnika, a ukupna dobit rasla im je za više od 30% u odnosu na 2018. Sada su to brojke iz prošlosti, a analize koje će se raditi za godinu koja je iza nas daće najbolji podatak koliki pad gospodarstva bilježimo u korona godini. Znamo oni sektori koji su loše prošli, ali to je osobito u kontinentu, to su ugostiteljstvo, hotelijerstvo, oni su podnijeli najveći teret. No teret, pa makar on bio tek logistički ili organizacijski, bilježi se u svim branšama. Cijela Europa je zastala, cijela Europa je doživjela jedan veliki udar ekonomski što je zatreslo i nas u samom tom lancu. Ovo su pogoni Slavonije drvne industrije. Drvoprerađivački pogon obilježava čak 130 godina postojanja i neprekidnog rada u Slavonskom Brodu. Iako je mnogima ime ove tvrtke sinonim za proizvodnju namještaja, njihov je asortiman danas puno drugačiji. Slavonija drvna industrija znači se sastoji od rezanog furnira, sastoji gdje se znači zaposleno oko 200 ljudi, ljušteni furnir, parketarija, koje uslugu radi znači pilana suštinski, što radi sa svoju proizvodnju za parketariju i namještaj. Znači, naš suštinski najveći doprinos daje rezani furnir, nekakvih 70-80%, ostatak znači daje parketarija i ljušteni furnir zajedno sa namještajem. Danas broje oko 400 zaposlenih. Osim domaće radne snage, domaća je i sirovina. Naša sirovina je većinom hrast, bukva, znači u nekakvom drugom dijelu. Što se tiče nekakvih problema, što se tiče trupaca sa hrvatskim šumama, nemamo. Svoje proizvode danas najčešće izvoze. Naš furnir završava na većinom znači, u Europi, u tvornicama znači, koje zatvaraju sa gotovim proizvodom, znači sa namještajem. U prošlogodišnjoj krizi vezanoj za koronavirus uspjeli su, kažu, zadržati kontinuitet proizvodnje i poštivanje ugovora s kupcima. U samoj koroni smo se dobro snašli, čak nismo imali nešto ni previše oboljelih, niti izolacije, niti ništa. Uveli smo odmah mjere i pokušavamo što više se držati tih mjera. Što se tiče izvoza? Izvoz, znači, isto tako nismo imali nekakvih problema, samim tim jedino što se dogodilo samim tržištem u Europi. A brojne su branše i u ovom trenutku na samoj granici izdržljivosti, pogotovo ugostiteljstvo i turizam, koji iz dana u dan ne samo u Hrvatskoj nego i diljem svijeta bilježe ogromne gubitke. Mislim da se već od početka, možda i sredine prvog mjeseca treba proširiti dio djelatnosti kojima je sada izuzetno otežan rad pa i onemogućen i dopustiti im da rade, jer mislim da nije izlaz u obustavljanju svih aktivnosti, mislim da je izlaz veći u kontroli provođenja mjera pridržavanja što se tiče samih epidemioloških mjera, a da gospodarstvu apsolutno treba dati mogućnost da raste i razvija i da jednostavno omogući uvjete normalnog, koliko god to bilo novo normalno, ipak jednog normalnog života. Početak cijepljenja protiv koronavirusa u cijeloj Europi na kraju prošle daje dašak optimizma da ćemo s početkom nove godine dočekati barem smirivanje pandemije i početak normalnijeg života.